Potpredsjednica vlade Milanka Opačić objašnjava razliku između spin-offa i outsourcinga. Sindikati tvrde da je to jedno te isto. Sindikati tvrde da su prikupili dovoljno potpisa za raspisivanje referenduma protiv izdvajanja pomoćnih poslova u javnom sektoru. U isto vrijeme, vlada kaže da za referendum nema potrebe, jer ćemo umjesto outsourcinga dobiti spin-off. Ovaj model ne podržavaju sindikati, ali ni poslodavci, a čini se ni svi koalicijski partneri. Sindikati tvrde, referendum je spreman. Dakle, mi smo do našeg cilja stigli. Njihove štandove posjetio je dovoljan broj ljudi. Da ćemo na današnji dan mi dosegnut brojku od 367 tisuća potpisa i da će zapravo sve što će se događati sutra i preko sutra, da će to biti ono premašaj, dakle da će to biti onaj višak potpisa. Potpisi se prikupljaju protiv outsourcinga, to jest izdvajanja pomoćnih i pratećih službi u privatne ruke. Spin-off je isto izdvajanje, ali u megatvrtku koju bi osnovala država. Za sindikate razlike nema. Dakle, mi tražimo da se trajno, dakle, odustane od bilo kakvog izdvajanja pomoćnih i pratećih službi u školama, bolnicama, centrima socijalne skrbi. To je ono što mi tražimo. Hrvatska udruga poslodavaca ostala je tako bez novih radnika koje bi dobili putem outsourcinga. Smatraju da spin-off ne koristi nikome. Vlada je najavila da se klasičnim, dakle ovim izdvajanjem, štedi oko 700 milijuna kuna, a sa ovim spin-offom da se štedi 280 milijuna kuna. Prema tome, pitanje je u stvari gdje je nestala sad ta razlika. Dakle, ovaj potencijal koji smo mogli uštediti odjednom je preko noći nestao. Na strani HUP-a i koalicijski partner HNS. Da sve reforme koje radimo trebamo biti samo malo brži i efikasniji. Same efekte nisam vidio koji bi donijeli spin-off ili outsourcing. Ja sam rekao da je moj dojam, iako nisam vodio to, tako da se ne dajem za pravo da više znam od kolegice Opačić, moj dojam je bilo da bi bolje bio sa outsourcingom ići. Sindikati su uvjereni da je spin-off samo spin jer se vlada uplašila referenduma. Dakle, tu vam nema nikakvih, dakle, ozbiljnijih izračuna o bilo kakvim uštedama. Što više smatraju sindikati, nitko ne zna kako će se uštedjeti. Čistačice u školama hoće raditi za 2700 kuna, ali šefovi tih čistačica, pa onda šefovi tih šefova, pa onda nekakav menadžment, sigurno neće raditi za 2700 kuna. Koliko bi građani Republike Hrvatske trebali platiti upravljačku strukturu te nove tvrtke i odakle bi se to platilo? Pitanja su to na koja vlada tek treba dati odgovor. Neke od odgovora dobit ćemo, nadam se, odmah. S nama je potpredsjednica vlade Republike Hrvatske, gospođa Milanka Opačić. Dobar dan, dan. Dobrodošli. Ajmo krenuti od toga što je zapravo spin-off. Pa evo da koristimo nekakve hrvatske izričaje. Riječ je o tome da je izdvajanje pratećih djelatnosti u državnu tvrtku koja je u 100% vlasništvu države. Izdvajanje u odnosu na onaj klasični outsourcing znači zapravo razliku ima samo u tome tko će biti vlasnik. Točno. Outsourcing je značilo izdvajanje, dakle, putem javne nabave prema realnom sektoru. HUP prigovara, tako će se, rekli ste, uštediti samo 280 milijuna umjesto očekivanih 700. Ajmo onda početi od tog pitanja, gdje će se istopiti ta razlika od očekivanih ušteda? 700 milijuna je očito neka njihova procjena, naša ne. Mi smo procijenili za dakle, da idemo na trgovačko društvo i da organiziramo na jedno mjesto sve. To je konzervativna metoda, što znači da će ovisiti o menadžmentu, u stvari, koliko još prostora može dobiti u jednoj tvrtki. Pleter je, na primjer, pokazao da se može dosta uštediti. Mi možemo uštediti prvo na bolovanjima jer ćemo imati fleksibilnije djelatnike, dakle, na bolovanjima nećemo imati trebati više zamjenu zapošljavati. Uštedit ćemo na standardima koje moramo ujednačiti, koji sada nisu ujednačeni, na javnoj nabavi jer će se sve objedinjavati na jednom mjestu i na prirodnom odljevu ljudi. Samo ove godine 1400 ljudi odlazi u mirovinu, 2015. 2016. još dodatnih 2000 ljudi. Hoće li nova tvrtka biti u državnom ili u pretežito državnom vlasništvu? I na koji rok možemo raspravljati uopće o tome da znamo u čijem će vlasništvo ostati? Pa ovako, što se mene tiče, ja sam u stvari završila svoj dio posla, ja sam politički napravila sve, napravila kompletnu analizu sa ljudima kako bi se mogla donijeti kvalitetna politička odluka. Sada je u stvari riječ o jednom novom timu ljudi koji moraju raditi na osnivanju trgovačkog društva i na svim onim parametrima koji će to trgovačko društvo učiniti puno efikasnije. Međutim, ostaje mogućnost da se u nekom trenutku, u bližoj ili daljoj budućnosti, i ta tvrtka privatizira.
djelomično ili u potpunosti? Pa nama je u ovom trenutku važno da mi imamo to na jednom mjestu i da budemo puno efikasniji, jer gledajte, mi moramo napraviti neke promjene, mi ne možemo stajati stalno na istom mjestu. S jedne strane nam se proziva zbog čega imamo veliki deficit, pa nas se proziva zbog čega neka prava ovoga nisu drugačija nego su relativno mala. S druge strane, ne bi niko ništa promijenio. Prema tome, mi moramo stvari mijenjati. Ali nećete reći da to nije tvrtka koja nikad neće ići u privatizaciju? Ja to ne mogu reći, jer ja ne znam, nemam čarobnu kuglu, ne znam što će biti za 2 ili 3 godine. Ukoliko tvrtka bude dobro poslovala i bila dobra, sve je moguće. Zašto ovaj zaokret prema spin-offu, odnosno prema samoizdvajanju bez automatske privatizacije? Nije nikakav zaokret. Mi smo imali 3 modela, međutim niko nas ne želi čuti. Stalno se piše o tome da smo već donijeli odluku. Dakle, godinu dana radimo na tome da smo imali 3 modela ispred sebe, od čega je prvi model u kojem smo rekli sve ostaje na starom, idemo samo na određenu standardizaciju, se pokazao najlošiji. Taj smo odmah maknuli i ostala su nam ova 2. I od ta 2 mi smo odlučili se za ovaj državni model zato što smatramo da u njemu do sada imamo najviše iskustva i da možemo postići dovoljno racionalizacije, a da s druge strane to u ovom trenutku kada imamo 300 i nešto tisuća nezaposlenih i kada su ljudi dosta osjetljivi na svoje radno mjesto, da ovo može biti najmanje, ajmo reći, stresno za djelatnike koji trebaju preći u drugu tvrtku. Je li na to utjecalo, kao što sindikati kažu, njihova efikasnost i uspješnost u sakupljanju potpisa za referendum? Ne. To je njihov dio posla, mi radimo svoj dio posla, mi smo odgovorni za plaće i mirovine koje se moraju isplatiti. Ukoliko neke stvari ne budemo radili i ne budemo štedjeli i racionalnije se ponašali, to nam dolazi u pitanje, to je naša odgovornost. Njihova odgovornost je da mogu ići na ulicu i raditi što god hoće. Jučer ste rekli da smatrate da razloga za referendum više nema. Oni tumače da je referendumsko pitanje zahtjeva da se zaustavi izdvajanje, pa po njihovom tumačenju spin-off i dalje u doslovnom prijevodu izdvajanje potpada kao pitanje pod referendum. Pa ja sam na njihovim plakatima vidjela nešto sasvim drugo, dakle nešto čega nema. Mislim, na plakatima su obje riječi, to sam ja išao isto provjeriti. Da, tako da ovoga ne znam, ali sve u svemu ovoga potpuno nevažno. Ukoliko ovoga ljudi ne žele promjene, moraju samo biti svjesni toga da vrlo brzo neće biti plaća i mirovina, jer proračun ne može izdržati više ovako neracionalno poslovanje koje imamo u državnom aparatu i javnom. Ono čega se zapravo zaposlenici boje jest to da će izdvajanje zapravo značiti ovako ili onako redukciju njihovih materijalnih prava. Znači, ne govorimo sad o standardizaciji, o tome da netko mora raditi više, nego o njihovim plaćama i materijalnim pravima. Je li to realno? Pa to nije realno. Mi smo rekli u jednom i u drugom modelu, oni ne gube svoja prava, ostaju svi na svojim radnim mjestima. Dakle, mi ćemo sjesti sa sindikatima, dogovoriti se o tom prijelazu. Ja ću samo ovdje spomenuti još nešto, da je vrlo interesantno da su nam sindikati prije nekoliko mjeseci poslala jedno pismo u kojem su nam rekli da nas mole da se u tim rješenjima opredjelimo za upravo ovo trgovačko društvo. Pa evo, ne znam odakle sad ovaj veliki zaokret, da ni to nije dobro. Možete li komentirati njihove strahove da će masa plaća, troškova koja će zapravo se vući iz administracije te nove tvrtke dobrim dijelom urušiti ono što će se eventualno uštediti na samom osoblju koje će biti tamo izdvojene? Ne, zato što mi imamo dovoljan broj ljudi koje možemo preraspodijeliti na, ajmo reći, tu novu tvrtku da tamo odrađuje posao onih pratećih poslova koje su potrebne da bi tvrtka funkcionirala. Nama je potreban jedan dobar, ozbiljan menadžment koji tu može tu tvrtku koja će biti dosta velika voditi, dobro ju organizirati. I naravno, oni će svoje plaće isplaćivati ne iz proračuna, nego iz vlastite zarade, odnosno onoliko koliko budu racionalizirali svoje poslovanje. Ne bojite se da ćete stvoriti ponovno jedan mastodont u kojem će opet postojati prostori za hvatanje krivina? Dakle, ovisi sve o tome tko će biti na čelu te tvrtke. Mi ćemo se potruditi da doista dobijemo najkvalitetnije ljude koji znaju upravljati tako velikim mehanizmima, i mislim da zahvaljujući evo dobrim primjerima Pleteru i još nekim tvrtkama možemo reći da to može biti uspješno. Da pojasnimo gledateljima koji možda nisu upućeni, tvrtka Pleter je nastala izdvajanjem pratećih djelatnosti Ministarstva obrane. Tako, iz Ministarstva obrane, i oni su pokazali ovoga u zadnjih nekoliko godina da doista mogu sa racionalnim poslovanjem dobiti ovoga određene uštede i da mogu poslovati pozitivno. Mi smo danas na Facebooku najavili vaše gostovanje i razvila se vrlo živa, dinamična rasprava, iste sekunde usuđujem se reći o tome. Moji kolege su izdvojili pitanja, neka, ja ću pročitati. Naime, javio se jedan od organizatora referenduma, gospodin Mijat Stanić, koji kaže zašto se ne provede
poštene javne natječaje za ravnatelje javnih ustanova, jer bi pošteni znali racionalizirati ukupno poslovanje. Dakle, je li rješenje po vama, da se najprije posvetimo tome, je li po vama rješenje moguće bilo i to da se naprosto unutar svake od postojećih institucija, bez da se gubi ipak jedno veliko vrijeme i energija na stvaranje nove tvrtke, zapravo uvedu standardi? To bi bio zapravo onaj prvi model, je li tako? To bi bio prvi model, međutim nije dovoljno ušteda zbog toga što nemate objedinjenu javnu nabavu, zbog toga što nemate mogućnost te fleksibilizacije ovoga, da možete ljude dakle, zamjenjivati ukoliko dođe do nekakvog bolovanja. Prema tome, tu su nam uštede bile gotovo minimalne i zato smo taj prvi prijedlog u stvari relativno rano otklonili. Znači, to što oni nude po vama uopće nije rješenje. Ne. Imamo još jedno pitanje koje je došlo dolje. Ja se nadam da će mi ga režija uspjeti ponovo pokazati kako bi ga uspio pročitati. Ivana Hajsek pita, zanima me je li gospodin Cimer i dalje vaš savjetnik ili se ipak odlučio za poduzetničke vode? Pa ovo je jedno tendenciozno pitanje. Da, i dalje je moj savjetnik. Ponosna sam na sve ono što je napravio jer je doista čovjek koji je 12 sati dnevno radio na ovom projektu. Velikim pritiscima ćete i dalje biti očito izloženi. Strahujete li od situacije u kojoj vas referendum blokira u ovome? Pa ne strahujem ja od toga. Još jedan puta ću reći, građani imaju pravo uzeti svoj život u svoje ruke. Ako ne žele nikakve promjene, moraju se suočiti sa posljedicama toga. Još jedan put ću ponoviti, mirovine i plaće su već sada u velikom upitniku. HUP-u ste odgovorili, sindikatima ste odgovorili. Još samo da odgovorite koalicijskim partnerima, odnosno recimo onome što ministar Vrdoljak je danas rekao, da on smatra da je outsourcing nešto što nije imalo alternative kada se govori o efekti uštede. Dakle, ministar Vrdoljak je član koordinativne radne skupine na kojoj mi to radimo. Prema tome, odluka koju je donio na kraju krajeva uži kabinet je odluka koja obvezuje i mene i njega podjednako. Znači, nema više rasprave na vladi o toj temi? Ne. U redu. Puno hvala na gostovanju. Hvala.